Dragi gledatelji, ove tihe i svete badnje noći srdačno vas pozdravljamo iz Varaždina, grada koji je još u 18. stoljeću zbog 10-ak crkava i kapela nazvan Malim Rimom. Nazvan je i gradom obrtnika i anđela. Varaždin se prvi puta spominje 1181. a glasovit je po baroknim večerima i špancirfestu. U prekrasnoj smo ranobaroknoj katedrali Uznesenja Blažene Djevice Marije, odakle ćemo zajedno misom polnoćkom proslaviti svetkovinu porođenja Gospodina našega Isusa Krista, Božić. Katedrala je iz sredine 17. stoljeća. Idejni tvorac i voditelj gradnje bio je Isusovac Juraj Matota, a gradnju je financirao grof Kašpar Drašković. U središtu je naše pozornosti rođendan Bogočovjeka Isusa Krista. Sveti Ivan Zlatousti naziva Božić najčasnijim i najsvetijim od svih blagdana. Pater Bonaventura Duda je zapisao: blagoslovljene li noći, one noći kad je nebo prvi put zapjevalo zemlji, slava Bogu na visini, a mir ljudima miljenicima Božjim. Otada svako kršćansko srce čezne za ovom noći. Svaki čovjek želi da ponovno za svoje vrijeme čuje tu pjesmu mira. No, nije li anđelski božićni slavopoj poziv? Ovo dijete ugradilo se u povijest čovječanstva. On je spasitelj svijeta, spasitelj i razveselitelj. On je ljubitelj čovjeka, ljubitelj ljudi. On je mironosac, da, on je mir. Svečano božićno euharistijsko slavlje predvodit će monsignor Josip Mrzljak, varaždinski biskup. U koncelebraciji su svećenici usko vezani uz funkcioniranje Varaždinske biskupije. Dakle, tu su kanonici, ravnatelji, predstojnici različitih ustanova i ureda. Na misi će pjevati zbor Varaždinske katedrale Chorus Angelicus i zbor Via župe Svetoga Vida iz Varaždina. Dirigent je maestro Anđelko Igrec. On svira uvodni instrumental, a potom će za orgeljama biti Božica Kopjar. Slušat ćemo i zvuke prigodnog puhačkog instrumentalnog ansambla. Pjevajmo, dragi gledatelji, svim žarom srca mironosnom kralju našemu prelijepe božićne pjesme koje se u našim crkvama pjevaju već 2 stoljeća i koje su osebujna teologija u malom.
Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Draga braćo i sestre, na dobro vam došlo porođenje Isusovo. Vama koji ste sabrani ovdje u našoj Varaždinskoj katedrali, ali isto tako i svima vama koji nas pratite putem Hrvatske televizije u našoj domovini Hrvatskoj, svima vama koji ste bolesni u bolnicama, u staračkim domovima, u obiteljskim kućama, u zatvorima, Bog želi doći svakome čovjeku. Budimo zajedno u duhu i radosno slavimo ovaj veliki događaj kada Bog ulazi u našu ljudsku povijest, kada Bog postaje čovjekom. Bog postaje jedan od nas. Veliko je to tajstvo naše vjere, koje ćemo noćas radosno slaviti. A na početku molimo Boga da nam oprosti naše ljudske slabosti i grijehe, da mognemo dostojno proslaviti sveta tajstva.
Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječnim. Amen. Slava Bogu na visini.
Pomolimo se. Bože, Ti si ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Kristom. Mi smo na zemlji upoznali otajstvo svjetla. Daj nam u nebu uživati njegovu radost. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvojemu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Onima što mrkli kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvano. Ti si radost umnožio, uvećao veselje, i oni se pred tobom raduju, kao što se žetvi raduju žeteoci, kao što kliču koji dijele plijen. Jer teški jaram njegov, batinu pleća njegovih, šibu njegova goniča, slomio si ko u dan midjanski. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan. Na plećima njegovim vlast je i nazvan je imenom, savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, knez mira, da poraste vlast i mir bez kraja na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do vijeka. Privržena ljubav Gospodina nad vojskama to će učiniti. Riječ Gospodnja. Danas nam se rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Pjevaj Gospodinu pjesmu novu, pjevaj Gospodinu sva zemljo. Pjevajte Gospodinu, hvalite ime njegovo. Navješujte iz dana u dan spasenje njegovo. Pjevajte Gospodinu, hvalite ime njegovo. Navješujte iz dana u dan spasenje njegovo. Kazujte poganima slavu njegovu. Svim narodima čudesa njegova.
nek se raduje polje i što je na njemu. Neka kliče šumsko drveće. Pred Gospodinom jer dolazi suditi zemlji. Sudit će svijetu u pravdi i narodima u istini svojoj. Čitanje poslanice Svetoga Pavla Apostola Titu. Predragi, pojavila se milost Božja, spasiteljica svih ljudi. Odgojila nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekivajući blaženu nadu i pojavak slave velikoga Boga i Spasitelja našega Isusa Krista. On sebe dade za nas da nas otkupi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod izabrani koji revnuje oko dobrih djela. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki.
one dane iziđe naredba cara Augusta, da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi. I porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava i Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše, no anđeo im reče, ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj Krist Gospodin. I evo znaka, naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći, slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Riječ Gospodnja. Braćo i sestre, čuli smo kako Sveti Luka opisuje ovaj događaj kojega mi danas slavimo, događaj koji se dogodio prije 2016 godina. No, nismo mi danas ovdje na nekom satu povijesti da bismo se samo prisjetili toga događaja, nego mi znamo da je to zapravo neprestano događanje. Da se taj događaj i danas događa, jer riječ je o tome da Bog silazi među nas ljude, da želi postati čovjekom i to ne samo u onom vremenu, nego to je to tajstvo, taj misterij naše vjere, Božjeg utjelovljenja, da riječ Božja postaje tijelom. Čuli smo kako već prorok Izaija proriče kako će velika svjetlost obasjati ljude koji hodaju u tami. Proroci su u Starom Zavjetu neprestano podsjećali kako će Bog ispuniti ono što je obećao, kako će on zaista doći.
I ljudi su očekivali taj dolazak. No, sigurno da su mnogi mislili, kao što bismo možda i mi danas mislili, kada dolazi Bog, kada dolazi taj koji je svemogući, pa to mora biti nešto strašno veličanstveno, to mora biti neki veliki događaj, to mora biti neka grmljavina, neko veliko svjetlo, nešto što će čovjeka zadiviti. I nije čudo da mnogi nisu prepoznali u djetetu iz Betlehema Boga. Pojavio se Ivan Krstitelj koji je pozivao na obraćanje. Ljudi su bili spremni da nekako u to vrijeme prema riječima proroka upravo treba doći taj obećani spasitelj. Oni su ga očekivali. Oni su vjerojatno mislili nije li ovaj, nije li onaj. I Isus sam je pitao za koga me ovi ljudi drže. Za Ivana su neki mislili da je on. Onda su ga došli vidjeti na rijeku Jordan. On ih je pak pozivao na obraćanje, da se odreknu grijeha. Živio je kao pustinjak, oni su opet odmahnuli rukom i rekli nije to taj. A sada dolazi Bog u djetetu. Što može jedno dijete učiniti? Može ljude razveseliti. Uvijek je rođenje djeteta jedna radost, jedno veselje, ali ne treba se nitko plašiti toga dolaska, nego jednostavno treba ga prepoznati kao onoga koji dolazi čovjeku samo radi toga jer ga voli i jer mu želi dobro, jer ga želi voditi pravim putem kroz ovaj zemaljski život. To je taj dolazak Božji koji se i danas događa. I zato mi, ponavljam, ne slavimo to samo kao neki događaj koji se je dogodio, nego kao tajstvo vjere koja se događa, u kojem i mi sada živimo. I mi smo se večeras ovdje sabrali upravo zato jer želimo prepoznati taj Božji dolazak u ovom našem vremenu. On i danas dolazi, on se i danas na neki način skriva i potrebne su oči vjere da bismo ga prepoznali. Da bismo ga prepoznali u djetetu i u nerođenom djetetu, da bismo ga prepoznali u čovjeku koji je potreba naše pomoći, siromašnom čovjeku, da bismo ga na neki način pustili u naš život. On želi biti s nama, ali on nije onaj koji će činiti prisilu, koji će čovjeka prisiljavati, nego on je onaj koji daje ponudu, koji kaže čovjeku, čovječe, ako hoćeš, ja sam tu, ja želim biti s tobom, ja ti želim pokazati put. A na čovjeku je da na neki način se otvori tome gostu koji dolazi ili da mu kaže ne trebam te. I sada je pitanje, evo svaki od nas možemo se zapitati jesmo li mi zaista otvorenoga srca i duše da Bog može doći u naš život, da Bog može doći u život naše obitelji, da Bog može doći u život našega društva. Mi se ponosimo kako naš hrvatski narod je već 14 stoljeća u zajedništvu, u krilu katoličke crkve, kako je vjernički narod, ali moramo se zaista pitati kako se ta vjera danas živi, kako mi živimo svoju vjeru, kako se ta Božja riječ utjelovljuje u ovom našem vremenu. Ili je to ipak možda nešto samo tradicionalno, možda neki običaj, a da nema nekog stvarnog života. Bog je onaj koji nipošto ne želi čovjeka zarobljavati, ne želi čovjeku nametati neke terete koje on ne može nositi i onda kada mu daje neke upute, savjete, zapovjedi, ne daje to zato da čovjeka optereti, da čovjeka zarobi, da čovjeku onemogući njegov napredak. Upravo to se ponekad pojavljuje takva razmišljanja kao Bog je opterećenje za čovjeka, treba ga osloboditi toga tereta i onda će čovjek biti slobodan, onda će čovjek napredovati, onda čovjek bez Boga može daleko bolje, ljepše živjeti. Takvi pokušaja uvijek je bilo kroz povijest, ima i danas, no Božić je upravo prigoda da o tome razmislimo. Božić je svakako jedan blagdan radostan,
jedan događaj koji stvara jednu posebnu atmosferu i u našem životu, nas vjernika, ali možemo reći i u cjelokupnom našem društvu, posebno evo i u našoj, možda bismo trebali staviti pod navodnike, kršćanskoj Europi, ali ipak se stvara neka posebna atmosfera, iako često puta je ta vanjština nekako više važnija od onoga što bi se zapravo trebalo dogoditi u čovjeku, u njegovoj duši, čovjeku vjere. Dakle, prepoznati Boga koji dolazi k nama, koji želi biti s nama, koji želi oplemeniti naš ljudski život. On nipošto ne želi nam oteščati život, nego nam želi olakšati, da među nama zaista vlada sve one dobre stvari koje želimo. Mir, ljubav, istina, poštovanje, praštanje. Dakle, sve ono što nabrajamo i o čemu sanjamo kada želimo stvoriti neko dobro društvo, to možemo jedino uz Božju pomoć, jedino onda ako njega primimo, jer on je to. On je ta dobrota, on je ljubav, on je mir. Zar ne pjevamo upravo u Božjim pjesmama svim na zemlji mir, veselje? To je taj radosni događaj kojega slavimo i čije bi riječi trebale nekako ući u naš život, ne samo da to pjevamo, nego da to usvojimo kao jedan program našega života i kao jednu molitvu, da zaista molimo Boga da dođe k nama, ali i mi da budemo otvoreni i da zaista možemo onda na jedan ispravan način slaviti ovaj blagdan Božića, ali Božić je uvijek samo jedan poticaj da se sjetimo kako Bog neprestano dolazi u naš život. Taj 25. prosinac kada slavimo Božić, to je samo jedan dan u godini koji nas želi podsjetiti na ovaj događaj koji smo slušali, kojega opisuje Sveti Luka, ali isto tako i Sveti Pavao govori svojem učeniku Titu o tome kako je milost Božja se objavila. Milost to je jedan dar kojega čovjek nije zaslužio, ali koji čovjeku onda pomaže, koji čovjeka oplemenjuje, koji čovjeka obogaćuje. A to je onda kada mi zaista želimo biti otvoreni prema Božjoj milosti, prema toj Božjoj snazi koju dobivamo i na krštenju, ali koje trebamo neprestano zapravo obnavljati i moliti Boga da bude u našoj blizini, da ga prepoznamo. Važno je prepoznati Boga koji dolazi na različite načine, možda nekada malo prikrivene, ali jednostavno potrebno je otvoriti oči vjere da bismo ga prepoznali. Evo zato slaveći noćas ovu veliku svetkovinu, kada se Božja riječ utjelovljuje, da zamolimo Boga da se i po nama utjelovljuje. Jer to zapravo znači biti kršćanin, to znači biti vjernik onda kada Božja riječ postaje živa, kada ona nije samo nešto što smo naučili, nego nešto iz čega živimo i mi osobno, i u obitelji, i u školi, i u gospodarstvu, i u politici. Gdje god mi jesmo kao kršćani, ta Božja riječ se mora onda utjeloviti, ona se mora jednostavno prepoznati. A to opet nije samo naše ljudsko htjenje i naša odluka, nego to je suradnja čovjeka s Bogom. Bog koji dolazi čovjeku i čovjek koji prihvaća Boga. Poput pastira u Betlehemu. Jedni su u Betlehemu odbacili Isusa. Rekli su, nemamo mjesta, otiđite dalje. Ali pastiri su bili tu, priprosti pastiri koji su vidjeli ljude u nevolji. Prihvatili su ih i onda im se objavila zapravo ta milost da su prepoznali u tom novorođenom djetetu Sina Božjega i onda su radosno slavili to veliko otajstvo. Evo, budimo i mi poput tih priprosti pastira koji će u Betlehemu Isusu prepoznati Boga koji dolazi i k nama danas u ovo naše vrijeme, da ga prihvatimo, da mu otvorimo svoje srce, svoju dušu i da se zaista i po nama onda riječ Božja utjelovljuje u ovom našem današnjem svijetu. Amen.
Pjesmom ćemo ispovjediti svoju vjeru. Amen, amen, vjerujem. Amen, amen, Gospode. Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga. Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno. Amen, vjerujem. Ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Amen, amen, vjerujem.
Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. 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 Obasjani Božjom svjetlošću u ovoj svetoj noći Kristova rođenja, uputimo Gospodinu svoje molitve za crkvu i svijet i recimo zajedno: obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za crkvu koju si poslao navještati tvoju ljubav prema svakome čovjeku, obdari ju snagom Duha Svetoga da uvijek donosi mir i blagoslov, molimo te. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za sve koji slave rođenje tvoga Sina, ne dopusti da se prestanu zalagati za izgradnju svijeta u kojem ljudi žive kao braća i sestre, molimo te. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za upravitelje naroda koji veličinu i moć iskazuju utrkujući se u naoružavanju, pomozi im u traženju mirnih rješavanja sukoba, molimo te. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za one koji u ovoj noći oskudijevaju u osnovnim ljudskim potrebama, pošalji im dobre ljude koji će im dijeleći radost uliti novu snagu za život, molimo te. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za našu zajednicu okupljenu na euharistijsko slavlje, prosvijetli ju da spozna veličinu i snagu tvoje ljubavi prema svakome čovjeku, molimo te. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za našu braću i sestre koji su prešli na drugu stranu ovoga života, primi ih u radosno zajedništvo svojih svetih, molimo te. Obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Nebeski Oče, slaveći rođenje Isusa Krista, koji je došao s nama dijeliti ljudsku sudbinu, molimo te da nam udjeliš svoga i njegova duha, da bismo se mogli životom zauzeti za ono dobro radi kojega je on htio biti jedan od nas. To te molimo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu svoju, na glavu slavu svoju, i na tvoj snažni tvoj svoj. Neka ti omili, Gospodine, prinos ove svetkovine, po ovoj svetoj razmjeni darova, obnovi nas na sliku Isusa Krista, u kojem je naša ljudska narav sjedinjena s tvojim božanstvom, po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Istino je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda svagdje zahvaljujemo Tebi. Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, jer je po tajni utjelovljene riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave. Dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka.
Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavršio u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane
da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagdaj slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. I s duhom Tvojim. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago pozvanima na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Dragi gledatelji, u katedrali smo uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo posvećenoj 1656. godine. Slavimo Božić. U knjizi intervjua Pape Franje, Papa Franjo odgovara, čitamo: Božić je susret s Isusom, Božić je susret Boga i njegova naroda. To je utjeha, misterij utjehe. Božić današnjem čovjeku govori o nježnosti i nadi. Susrevši se s nama, Bog nam govori dvije stvari. Prvo, imajte nade. Bog uvijek otvara vrata, nikada ih ne zatvara. To je Otac koji nam otvara vrata. Drugo, ne bojte se nježnosti. Kad kršćani zaborave nadu i nježnost, tada postaju hladna crkva, koja se izgubila i zapleće se u ideologije i svjetovne stavove. Dok ti Božja jednostavnost govori, idi naprijed, ja sam Otac koji te miluje. Strah me kad kršćani izgube nadu i sposobnost da grle i miluju.
papa u miru Benedikt XVI. Zapisao je: kad ovdje ne bismo imali ništa više od idile rođenja i djetinjstva, tada na kraju ne bi idila ostala. Postojalo bi samo vječno umiranje i nastajanje. Mogli bismo se pitati nije li rođenje zapravo žalosna stvar, jer ipak konačno vodi k umiranju. Stoga je toliko važno da se ovdje dogodilo nešto više. Riječ je tijelom postala. U Betlehemu 2000. godine sveti papa Ivan Pavao II. Rekao je: Bog je sišao da bude s nama. Isus je postao jedan od nas i za nas je podnio na križu najsuroviju smrt, smrt zločinca. Evanđelisti su opisali jednu radost. Božić je radost, vjerska radost, Božja radost, unutarnja, ispunjena svjetlom i mirom. Kada čovjek nema sposobnosti ili se nalazi u ljudskoj situaciji koja mu ne dopušta shvatiti tu radost, čovjek tu svetkovinu slavi uz obično svjetovno veselje, no postoji razlika između duboke radosti i svjetovnoga veselja.
Dobri sveti papa Ivan XXIII ovako se molio Božiću: požuri se, Isuse, evo ti moje srce, duša je moja siromašna i bez kreposti, slama tolikih nesavršenosti bošće te, plakat ćeš, ali Gospodine moj, što hoćeš? To malo sve što imam. Ganut sam gledajući tvoje siromaštvo, raznježujem se, suze mi naviru. Isuse, uljepšaj moju dušu svojom prisutnošću, ukrasi je svojim milostima, sažezi tu slamu i pretvori je u mekani ležaj za tvoje presveto tijelo. Ova molitva može biti molitva svih nas. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, radosno slavimo rođenjem svoga Otkupitelja. Molimo te da živimo po uzoru Kristovu, te mu se zauvijek pridružimo u nebeskoj slavi. O Kristu Gospodinu našem. Ovom Euharistijom polnočkom ušli smo u slavlje Božjega tajstva. To je Isusov blagdan, ali to je i naš blagdan. I zato mi jedni drugima čestitamo taj blagdan. Izgovaramo obično one najkraće riječi, sretan i blagoslovljen Božić.
Pa evo i ja svima vama od srca zaista želim sretan i blagoslovljen Božić vama koji ste ovdje u našoj Varaždinskoj katedrali, ali isto tako i svima vama, dragi Hrvatice i Hrvati u domovini i u inozemstvu, koji ste u duhu bili s nama, koji ste zajedno s nama molili, pjevali. Neka nam zaista svima bude sretan i blagoslovljen Božić i na sve vas rado zazivam Božji blagoslov. Gospodin s vama. Predobri Bog raspršio tmine svijeta utjelovljenje svoga Sina i rasvijetlio ovu svetu noć njegovim rođenjem. Neka otjera od vas tmine grijeha, prožme vam srce dobroto. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost pasteljeva rođenja. Neka vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom. Neka vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Idite u miru. Neka nas, dragi Bog, koji je poslao svoju riječ, svoga ljubljenoga Sina u naše tijelo, u naš svijet i povijest, učini prijemljivima za svoju radosnu vijest. Neka nam dade budan duh, da se uvijek iznova pitamo što nam želiš reći u Isusu Kristu. Neka nam podari osjećajno srce, da u betlehemskom djetetu osjetimo njegovu ljubav i svim je svojim bićem uzvratimo. Dragi gledatelji, noćas smo u Varaždinskoj katedrali uznesenja Blažene Djevice Marije misom polnoćkom proslavili Božić, veliku tajnu Božjega milosrđa, blagdan svjetla života i čovjekoljubive ljubavi našega Boga. Ovo slavlje Božje ljubavi prema nama nastavlja se, dakle traje cijeli ovaj dan, cijeli ovaj liturgijski božićni ciklus kroz godinu, a traje i dalje dokle god u nama živi Isus. Budite s nama i na danjoj misiji kada ćemo biti u Zagrebačkoj katedrali. Naše uključenje je u 9 sati i 58 minuta na prvom programu. I na kraju, evo, u osobno ime
u ime ekipe Hrvatske televizije koja je danas za vas bdjela i ovaj posao s radošću kraju privela. Na dobro vam došao Božić i sveto porođenje Isusovo. Čestit vam Božić. Srećan pozdrav iz Varaždina.